Medulin FM. Na valovima pozitive. Oni su naš plus. Plus. Trasmissione sulle minoranze etniche. Emisija o nacionalnim manjinama. Emissioni i pakicave komentare. Što rade, što žele i kakvi su planovi. Oddaja o nacionalnih manjšinah. Plus. Emisiju o nacionalnim manjinama Prenovite na pozitivnosta. poslušajte nedjeljom u 14:15. Uvodno vam nedeljno poslijepodne želimo, dragi naši slušatelji, u našoj emisiji posvećenoj nacionalnim manjinama, to je naša emisija Plus. Ovog puta s nama u studiju Medulin FM-a su Milena Ramović, potpredsjednica Makedonskog kulturnog foruma iz Pule i solistica pjevačke grupe Despina, i gospodin Aldo Kliman, predsjednik Makedonskog kulturnog foruma. Dragi gosti, dobrodošli. Hvala. Lijepi pozdrav, evo gospodin Aldo, počeo bih s vama. Ove se godine naime navršava punih 10 godina djelovanja Makedonskog kulturnog foruma, pa evo možemo li dobiti jedan vaš mali rezime njegovog djelovanja kroz sve te godine? Makedonski kulturni forum je osnovan 2008. godine, za to je postojala jedna duga predpriprema kulturološka u našoj makedonskoj zajednici u Istri, jer još od 90. godina pa i ranije postoje razne forme okupljanja i kroz udruge i kroz neke pojedinačne komunikacije sa Makedonijom i sa makedonskom kulturom. 2008. godine smo odlučili napraviti, organizirati jednu udrugu koja će prezentirati makedonsku kulturu, makedonsko kulturno i nacionalno nasljeđe na najreprezentativniji mogući način. Tu smo odmah postavili najviše moguće kriterije, tako da smo praktično su se naše aktivnosti odvijale u dva smjera. Jedan je organiziranje međunarodnih okruglih stolova na makedonske kulturne i nacionalne teme. I takvih smo 5 međunarodnih simpozija organizirali. Iz toga je proizišlo jedno priznanje koje smo utemeljili, povelja suživota, koje se dodjeljuje istaknutim nacionalnim institucijama i pojedincima koji pomažu u afirmaciji makedonske kulture u Republici Hrvatskoj i u Istri. A drugi segment, strašno važan, pokazalo se da je i najvitalniji, to je zapravo afirmacija makedonske narodne glazbe, makedonske narodne pjesme i ora. I istoga dana kada smo utemeljili udrugu, utemeljili smo i pjevačku grupu Despina. Evo, i ona sada slavi 10 godina. Tako da u tih 10 godina bilo je 10-ak samostalnih koncerata, među kojima je najpopularniji proljetni tradicionalni koncert koji se u svibnju održava u Puli, ali smo nastupali i u okviru nekih drugih kulturnih programa ili u okviru kulturnih programa koje su organizirale druge udruge, pa smo mi bili njihovi gosti. Dobro, evo svakako ćemo još predstaviti Despinu. Lijepo ste mi rekli da se ne kaže Despina nego Despina, evo tako da sam to naučio prije emisije dok smo se pripremali. Dobro, svakako ćemo još najaviti ovaj koncert koji se priprema 24. svibnja. Cijele ove godine od početka, dakle povodom 10. obljetnice osnutka, forum je organizirao niz kulturnih programa. Ajmo možda samo kratko reći oni koji su možda održani i oni koji će tek biti osim ovoga 24. svibnja. Pa što se ove godine tiče, glavno naša najveća aktivnost bila je u ovih nekoliko uvodnih mjeseci priprema za ovaj cjelovečernji koncert 24. svibnja, znači u četvrtak, u Domu hrvatskih branitelja, jer smo željeli, to je bio koncept zajedno sa našim voditeljem pjevačke grupe, vrsnim mladim glazbenikom Tonijem Pernićem, da zapravo se napravi jedan presjek uspješnica pjevačke grupe Despina u toku ovih 10 godina. Dakle, to su bile najveće aktivnosti, okupljanje, intenzivan rad i pripreme za taj koncert, ali istovremeno će ove godine biti, ne bih želio preduhitriti neko vaše pitanje, ali da kažem možete samo skicu, da odmah nakon toga odlazimo u Zagreb 7.6. u Kulturnom centru Travno. To je jedna davna naša želja i trajala i priprema i za taj nastup, tako da postoji veliko raspoloženje u Zagrebu. Nadam se da će i tamo dvorana biti puna kao i ovdje. A onda je još nekoliko manjih aktivnosti, jedino
Ne bih mogao sve navesti zato što kalendar nije utemeljen do kraja, ali ono što je važno, 26.9., a to je dan kada je registrirana udruga, bit će, dakle, puna obljetnica, bit će organizirana izložba 10 godina Makedonskog kulturnog foruma i pjevačke grupe Despina, izložba fotografije i to vrsnih fotografa koji su radili na našim koncertima i ostavili jednu bogatu arhivu, a tom prigodom bit će i neke dodatne, vrlo ozbiljne svečanosti. Hvala vam, gospodine Kliman, evo čestitke na ovako bogatim aktivnostima. Evo, pa da se odmah nadoveže na vas, gospođo Milena. Evo, najavili smo sad ukratko, gospodin Kliman je govorio o koncertu Makedonija u srcu, tradicionalni cjelovečernji koncert 24. svibnja. Pa evo da vas pitam, vi ste članica Despine, kada je, evo, i kako nastala ova glazbena grupa? Ovako, ova mješovita pjevačka grupa Despina nastala je početkom 2008. godine. Ja sam osobno već 9 godina u toj Despini. I ovako, imamo 15-ak skupnih izvođačica i solista sa odličnim glazbenim ansamblom, naravno. I ovako, imamo sadržan i raznoliki repertoar. Despine tematski i žanrovski pokriva cjelokupan, danas u nekoliko država razdijeljeni makedonski etnički prostor. I tako, nas 15 koje trenutno djelujemo, većina nas smo amaterke. Imamo naravno i djevojaka koji su jednostavno glazbeno obrazovane, ali mi jednostavno srcem i dušom uživamo u tome zboru. To se i vidim, jer sam vas imao jednom prilike slušati. Ajmo malo, evo, o vašem repertoaru, pa vjerujem da većina nas se zna ovako tradicionalne makedonske pjesme. Evo, ja znam Jovanko Jovanke, a to je najglavnije, Eleno Kerko, to sam, evo, baš mislim da su to zaista, evo, lijepe pjesme, pa eto malo o vašem repertoaru. To je tradicionalno više makedonska glazba, je li? Tako je. Vi ste i solistica? Tako je, solistica. Osobno ja pjevam 2 pjesme, Tvojte oči, Leno, i Zajdi Zajdi. Ali tu pjesmu Zajdi Zajdi, kad sam čula uopće Toše Projeskog, makedonskog slavuja, ja sam se odlučila, jednostavno ja to moram naučiti, tako. Jednostavno to mi je ostalo u srcu. I tako ste krenuli tako to. Je, da. Dobro, evo, prije kratke glazbene stanke, još samo da vas pitam, evo, spomenuo je gospodin Aldo Tonija Pernića, s kojim ovako domaćim glazbenicima surađujete? Ovako, sa Natošom Dragun, Milan Grbić, Goran Farkaš, Dušan Kranjc, naravno, Silvano Kalagac, Vedran Mijić, Nenad Mirt, Andrej Pezić, Aleksandra Saša Tikulin, Bojan Ulezić, Sandor Vešligaj, Vedran Vojnić i Saša Zorkić. To su... Puno ih ima. Da, ima ih stvarno. Dobro, evo, ja onda predlažem da malo odmorimo uz jedan glazbeni broj, pa da čujemo onda Despinu. Evo, pjesma se zove Ne bih volio krivo pročitati, pa mi slobodo ispravite i recite mi nešto o samoj pjesmi. Što si imala kosmet stamena? Što si imala? Što imala kosmet stamena. Što imala kosmet stamena. Doslovni prijevod je kakvu je samo sreću imala Stamena. Dobro. Evo, možda neku zanimljivost. Ona je Stamena je djevojka koja je imala sreću što je baš njena majka u određenom momentu potražila hladnu vodu izvorsku i onda ona odlazi da natoči tu vodu, ali kad se vraćala sa izvora, u sred sela igralo se kolo, igralo se oro. To je najveća sreća jer se ona mogla uključiti jer su tamo bili naravno svi mladi pa i momci. Eto, pa čuti ćemo. Živahna je, tu ćete čuti i gajde koje izvodi stvarno daju predivan dojam pjesme. Goran Farkaš i jedan veliki ansambl je tada bio okupljen oko te pjesme. Eto, pa poslušajmo. Njom ćemo i ovaj koncert otvoriti 24. u Puli. Odlično.
Slušate Plus. Evo nas, dobrodošli natrag, dragi slušatelji. Bila je ovo Despina i pjesma Što imala Ksmet stamena. Dobrodošli, sada sam dobro izgovorio, evo nasmije se gospodin Kliman. Dobrodošli natrag u emisiju, kao što sam rekao, sa mnom i dalje u studiju gospođa Milena Ramović i gospodin Aldo Kliman. U prvom dijelu razgovora najavili smo koncert 24. svibnja Makedonija u srcu. Govorili smo o aktivnostima Makedonskog kulturnog foruma, a sad evo gospodine Kliman, dok smo slušali Despinu, rekli ste mi jednu zanimljivost. Evo, za svo ovo vrijeme djelovanja Despine nastale su dvije nove pjesme. Pa evo to da nam možda malo nešto kažete o njima. To su, nazovimo ih prije ora. Još na samom početku 2009. godine prva voditeljica koja je bila relativno kratko, ali ipak i ona dala svoj obol Despini, Teja Silađi, skladala je jedan potpuri makedonski plesovi. Od tada nismo imali koji je doživio uspjeh na tom koncertu, jer je ulovila jedan duh makedonske te izvorne glazbe, unijevši i još neki svoj doživljaj Mediterana u tu skladbu. Međutim, sada nedavno je naš voditelj, koji je, čini mi se, do srži upio makedonsku narodnu glazbu i sad već nekoliko godina unazad upravo on kreira, osmišljava taj repertoar za Despinu i uzima najbolje antologijske, najljepše primjere makedonske narodne pjesme. On je skladao jedno ročko oro koje je predivno, dinamično i koje je također doživjelo uspjeh i na praizvedbi prošle godine, a mislim da će i ove godine biti ponovljeno iz istog razloga i doživjeti isti uspjeh. S tim da je on najavio i već neke druge stvari. Eto, tako nastaje i ta vrsta glazbe. Mislim da će to ročko oro biti i primjenjivo u plesu. Mm-hmm. Milan, evo da se odmah nadovežem sa vama, evo kako vi gledate na to kada evo neko, kao što kaže gospodin Kliman, ko nije Makedonac, kako uđe u njega ta glazba, evo kako vi na to gledate u Despinu? To je sasvim nevjerovatno. Mm-hmm. To ne mogu opisati taj osjećaj. Ja sam, na primjer, po majci sam Makedonka, mm-hmm, ali dok Tošeta nisam čula kako on izvodi te pjesme, makedonske pjesme, jednostavno nisam očekivala uopće da tako nešto tako može dobro zvučati. I on vas je onda inspirirao. Tako je, upravo on. Dobro, evo, dok je bila pauza, rekli smo da moramo spomenuti i vaše goste na koncertu 24. svibnja, pa evo možete vi ili gospodin Kliman da se nadoveže. Dobro, to će biti folklorno društvo Pazin. Mm-hmm. Oni će izvesti 2 plesa za nas. Aha, mi smo jedne godine bili kod njih, bili su predivni domaćini, pozvali su nas na jedan svoj koncert i ne možemo zaboraviti da ne uzvratimo, a i to je jedno veliko hvala Istri koja je tako predivno primila predstavnike makedonske nacionalne zajednice koji ovdje žive sretno, opušteno i eto, vrednovani su na razne moguće načine, na najpozitivnijem smislu, i mi želimo da i folklornom društvu Pazin, koji je bio dobar domaćin, budemo dobri domaćini. Oni će praktično otvoriti sa 2 plesa taj naš svečani koncert. Dobro, eto, baš kada ste spomenuli kako je evo Istra primila sa raširenim rukama mnoge Makedonce, evo možda je zanimljivo spomenuti koliko Makedonaca ima u Istri, da li imate taj podatak? Evo ja ono što osobno znam je, a imam nekoliko prijatelja, poznanika, bivših i kolega, koji su evo došli ovdje sa svojim obiteljima poslije onog velikog potresa u Skopju koji je bio negdje u drugoj polovici. Pa u Istri živi oko 510 deklariranih Makedonaca, s tim da ih je polovica u Puli, druga polovica je rasuta po Istri. Okupljeni smo u nekoliko zajednica, vijeća, crkvena općina postoji makedonska i jednostavno postoje u svim tim sredinama neke aktivnosti. Makedonci su u Istru dolazili u više navrata, u više valova. Jedan od tih je bio i taj potres. Što se potresa tiče, ja sam u to doba živio u Makedoniji, ali sam preživio jer sam bio u Istri kad se to dogodilo 63. godine. Ali dolazili su i kasnije zbog Uljanika, neki su dolazili jer su tu imali vojnu službu i tako. I obratan je proces i u Makedoniji ima dosta Istrana i njihovih potomaka koji žive sada tamo i okupljeni su u zajednici, recimo Hrvatskoj ili Hrvatsko-makedonskog prijateljstva. Odnos između
makedonske kulture, makedonske kulturne sredine i Istre i istarskih kulturnih djelatnika je izuzetno dobar i sam, budući da sam u tom miljeu od 80-ih godina sam vidio koliko je tih razmjena suradnje bilo, osobito na planu književnosti, a evo sada i kroz glazbu. Dakle, suradnju sa institucijama ocjenjujete vrlo kvalitetnom? Pa mi smo u ovih 10 godina surađivali, teško ih je pobrojati, bojim se da neko ne zaboravim, ali sa Arheološkim muzejem smo organizirali zajedno sa Muzeom Makedonije izložbu starih karata, izvornih originalnih starih karata Makedonije. Sa gradskom knjižnicom u Puli, tamo smo imali više predstavljanja i više susreta. Grad Rovinj nadasve bio je domaćin prvih naših nastupa i koncerata i pomogao nam i u organiziranju nekih simpozija. Ponavljam, teško je pobrojati sve. Sa sveučilištem Juraj Dobrila i Filozofskim fakultetom gdje su i gostovali naši gosti iz Makedonije. Dakle, vrlo je dobra suradnja, uvijek su otvoreni i pomažu u svemu što treba. A dodajem odmah da to treba reći jer to je i osnova djelovanja i svih drugih nacionalnih udruga. Glavnu potporu dobijamo od Istarske županije i grada Pule, na čemu im zahvaljujemo. Uvijek su bili korektni i susretljivi. Tako je, a sve ove aktivnosti u svojstvu vašeg glavnog cilja, a to je predstavljati i očuvati makedonsku nacionalnu i kulturnu vrijednost ovdje, je li tako? Tako je. I ne samo očuvati, nego je i afirmirati. Samo mi tu jednu rečenicu dozvolite, ovaj naslov Makedonija u srcu nikad nije bio potrebniji Makedoniji, jer Makedonija proživljava užasno teške međunarodne trenutke, političku krizu koja je i nametnuta, a naš je način i naš odgovor je da ljepotom makedonske narodne glazbe pokažemo što je makedonski identitet, a ne da ga dokazujemo na nekakav grub način. Dakle, pjesma, ljubav, prijateljstvo i ova ljepota te glazbe je naš identitet. Vrlo lijepa poruka, eto ovako, s obzirom da se približavamo i kraju našeg razgovora, pa onda evo Milena, ja bih se vratio na vas i evo za kraj vas zamolio da pozovete sve naše slušatelje na koncert 24. svibnja. Naravno, sve slušatelje vašeg Medulin FM radija pozivam na naš prekrasan cijelovečernji koncert 24. svibnja ove godine, naravno, u 8 sati na večer u Domu hrvatskih branitelja, ulaz je slobodan. Dobrodošli. Hvala lijepo, gospodin Kliman, evo i vaša. Jaz gi pokanuvam site prijatelji na makedonski narod, na makedonskata narodna pesna, na makedonskata kultura, na makedonski jezik i site Makedonci od Istra i poširoko kada što se sluša Radio Medulin da povelat da dojdat na toj koncert, a oni je što može da dojdat i u Zagreb, neka dojdat i tamo će bide jedan prekrasen koncert sa mnogo energije i mnogo ljubav. Hvala lijepo, evo moram priznati da sam uspio čak i razumjeti puno toga. Dobro, evo za kraj ćemo se odjaviti sa jednom također tradicionalnom makedonskom pjesmom, to je Oro, je li tako? Oro, to je kolo, oro, ples. Evo, hoćete mi nešto reći više o ovoj? Pa to je makedonska čuvena Marijovska tresenica, jedno dijelo Koča Petrovskog koji je legenda makedonske narodne glazbe i naši su glazbenici ulovili srž tog ora i ja se nadam da će i publika, vaša publika, vaši slušatelji uživati u toj živoj izvedbi snimljenoj uživo. Gospođo Milena, puno vam hvala, gospodin Kliman. Hvala vama. Hvala vama. Lijep pozdrav. Pozdrav.